Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram 156. sjednicu Vlade Republike Hrvatske. Najprije vas molim da usvojimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Da li ste suglasni? Zahvaljujem. Konstatiram da smo prihvatili dnevni red. Dopustite mi samo nekoliko uvodnih napomena. Evo, nalazimo se u Europskom tjednu koji je doslovno prepun brojnih aktivnosti koje potvrđuju čvrstu usidrenost i usmjerenost naše vlade i naše političke platforme, tu mislim i na vladajuću stranku i na sve naše partnere u koaliciji, da Hrvatska bude što aktivnija, asertivnija i u pogledu europskih vrijednosti, u pogledu korištenja prednosti članstva u Europskoj uniji, pa mi je drago da je evo jučer obilježen i Dan Europe, a ujedno je to je bio i dan pobjede nad fašizmom i nacizmom, dakle kraj Drugog svjetskog rata, važan dan u povijesti Hrvatske i važan dan u povijesti Europe. Rekao sam u srijedu na Ekonomskom fakultetu da je Europska unija svojevrsna kćerka te pobjede i tog ključnog prekretničkog trenutka u europskoj povijesti i zato taj projekt mira, suradnje i ekonomskog razvoja sve zemlje, bilo da su u njoj od početka ili su recentno se priključile poput naše koja je trenutno zadnja članica, trebaju koristiti na najbolji mogući način kako bismo svi skupa osigurali hrvatskim građanima što bolji i kvalitetniji život. Pa evo nekoliko rečenica vezanih za naše zadnje aktivnosti. Drago mi je da smo bili u Vukovaru u petak na Danu grada. Još jednom rekapitulirali sve što hrvatska vlada čini za Vukovar, posebno ovoga puta ovaj projekt koji smo osvojili na vladi prije tjedan dana, 1,4 milijarde kuna, trogodišnji projekt investiranja u infrastrukturu grada Vukovara, kao i naša odluka da za 50% povećamo sredstva za fond za razvoj grada Vukovara, dakle sa 40 na 60 milijuna koji će dodatno ojačati sve projekte. Ja sam u govoru tom prigodom ponovio samo dio onoga što svaki od vaših resora radi, ali kad se to sve skupa stavi na papir i pogleda cjelina, onda možemo reći da je ova hrvatska vlada ne samo pružila ruku, nego dala prave poluge razvoja gradu, simbolu hrvatskog stradanja, ali isto tako simbolu hrvatske slobode. I na tome vam svima zahvaljujem, očekujem da na tom tragu i nastavimo. Drago mi je da smo bili u Splitu u ponedjeljak na svečanoj sjednici gradskog vijeća. Ponovili smo niz provedbenih aktivnosti od zaključaka vlade koja je bila prije godinu dana u Splitu, gdje vidim da se jako dobro razvijaju svi ti projekti. U pogledu kulture konačno smo riješili pitanje Dioklecijanovih podruma u smislu državnog vlasništva, onda i dali na upravljanje gradu Splitu i riješili više od 100 godina dugu pravnu zavrzlamu koja će sada omogućiti bolju brigu o baštini po uzoru na slične modele koje imamo u nekim drugim hrvatskim gradovima koji su također upisani i u UNESCO-ov popis svjetske baštine. Drago mi je da smo napravili još jedan iskorak i glede zdravstvene infrastrukture, potpisan ugovor od 17,5 milijuna kuna za studiju proširenja KBC-a Split. Samo govori o tome koliko smo privrženi jačanju zdravstvenog sustava, usluga za naše građane uz ovih 40 i nešto koliko je bilo milijuna kuna za studiju za dječju bolnicu u Zagrebu, daljnje odluke o investiranju u bolnicu KBC Rijeka, bolnica u Puli, 50-ak drugih projekata koji se tiču dnevnih bolnica, kirurgija, što našim, što europskim sredstvima, isti plan i za Osijek. Možemo reći da u mandatu naše vlade ozbiljno, sustavno i zaista ravnomjerno u pogledu regionalne distribucije investiramo u kapitalne objekte hrvatskog zdravstva, bilo da će biti dograđeni ili sagrađeni novi. Od međunarodnih aktivnosti, kojih je stvarno bilo puno, vidjeli ste otprilike taj ritam aktivnosti od posjete bavarskog premijera Zedera prošloga tjedna pa do susreta sa predsjednikom Europskog vijeća Tuskom, predsjednikom komisije Junckerom, posjet glavnog pregovarača za Brexit Barniera, jučerašnjeg samita u Sibiju. Sve su one dio naših aktivnosti, dobro, pažljivo pripremljenih i angažiranih. I tu moram još jednom pohvaliti i najaviti jedan veliki događaj koji smo napravili u suradnji Ministarstva obrane i Ministarstva vanjskih i europskih poslova,
a to je povratak MIG-a 21 kojim je Rudolf Perešin umjesto da tada djeluje vojno protiv ciljeva što vojnih, što civilnih u Hrvatskoj, odletio u Klagenfurt. Povratak ovoga aviona predstavlja u simboličkom smislu, možemo reći, još jedno odavanje poštovanja velikom hrvatskom pilotu koji je nažalost poginuo 1995. godine, a taj avion će biti izložen pred Ministarstvom obrane u nedjelju. Hvala Damire, i cijela svečanost će početi ujutro u 9 sati i mislim da je to i njegovoj supruzi i obitelji još jedan signal da Hrvatska država vodi računa o herojima Domovinskog rata. To je što se tiče ovih brojnih aktivnosti koje su iza nas. Imat ćemo još niz aktivnosti ovih dana. Sutra se još jednom obilježava Europski tjedan ovdje u Zagrebu i mislim da možemo biti zadovoljni sa ukupnom dinamikom aktivnosti koju smo proveli proteklih dana u tom pogledu. Evo, sada bih uz samo podsjetnik da ćemo danas održati sjednicu našeg vijeća za demografsku revitalizaciju gdje će ministrica Murganić, ali i drugi ministri predstaviti i postignuća od zadnje sjednice, ali i predstaviti niz novih kvalitetnih mjera, ali ostavit ćemo malo ekskluzive da ministrica Murganić na konferenciji za medije nakon te sjednice koja počinje odmah nakon sjednice Vlade predstavi javnosti ono što smo pripremili kao nove mjere i to u suradnji sa nizom resora.